Evo, dobroveče još jednom svim nazočnima. Pozdravljam sve prisutne, poštovani predsjedavajući, članovi Hrvatske Zore, dragi gosti, dame i gospodo. U prvom redu zahvaljujem se na časti koju ste mi ukazali, birajući me na ovu zahtjevnu i odgovornu funkciju. Kažem to jer uistinu i mislim tako. Biti na čelu ogranka Hrvatske zajednice u Hrvatske Zore u Zaprešiću meni je velika i osobita čast, a i odgovornost je držim veća. Jer ako naša stranka ne uspije pokrenuti nešto u hrvatskom društvu i u glavama hrvatskih ljudi, bojim se da nam se svima skupa ne piše dobro. Situacija je u Hrvatskoj već dugo loša i iz dana u dan postaje sve lošijom. Stoga, niko nema pravo stajati po strani i čekati da se stvari same od sebe poprave. Neće se same od sebe popraviti, na nama je da to učinimo. Politikom se do sada nisam aktivno bavio. Inženjer sam strojarstva i mislio sam da svako od nas najbolje služi domovini radeći svoj posao. Tako je to, pretpostavljam, u uređenim zemljama. Ali Hrvatska nije uređena zemlja. Što više, političke elite u ovoj zemlji sve čine da ona to nikada i ne bude. Jer ovoliko promašaja i krivih postupaka koliko su napravile vladajuće garniture u Hrvatskoj u posljednjih 13 godina ne mogu biti samo stvar gluposti ili nesposobnosti. U pitanju je namjera. Kao i većina običnih Hrvata, čekao sam da se nekoć stožerna hrvatska stranka, Hrvatska demokratska zajednica, vrati na pravi put. Kada se profesor Kujundžić kandidirao za predsjednika HDZ-a, činilo se da bi se to konačno moglo i dogoditi. Nažalost, dogodilo se ono što se dogodilo i ne želim sad ulaziti u to koliko su podzemne i zakulisne igre doprinijele tome da profesor Kujundžić ne pobjedi, iako je nedvojbeno imao najveću podršku običnih HDZ-ovaca. HDZ i pod novim vodstvom nastavio mlaku i neuvjerljivu politiku, stranka se nije do kraja reformirala, niti se otresla Sanaderova nasljeđa. No to je sada i onako prošlost i valja se okrenuti budućnosti. Tu novu viziju budućnosti ponudio je profesor Kujundžić, kada se do kraja osvjedočio da kroz HDZ neće moći djelovati na adekvatan način. Osnivanje stranke Hrvatska Zora bio je, barem za mene, nagovještaj sve hrvatskog buđenja iz apatije i beznađa. Razmišljajući o tome, upitao sam se, što ako Hrvati i ovaj put, pomalo inertni i neskloni politici, ne prepoznaju pravu stvar i ne pridruže se u dovoljnoj mjeri projektu koji obećava. Tome razmišljanje neminovno dovelo i do pitanja o vlastitoj građanskoj odgovornosti za stanje u društvu. Prvi put sam uvidio da ne mogu stajati po strani i čekati da netko drugi preuzme odgovornost koja je i moja. Možda i taj drugi čeka i tako nam u čekanju prolazi vrijeme, a država i društvo tonu u sve dublju krizu. Tako me razmišljanje ponukalo da se pridružim stranci Hrvatska Zora, to jest preuzmem svoj dio odgovornosti. Znam da ste i vi u ovoj dvorani ovdje iz sličnih razloga, prepoznali ste trenutak, čovjeka i program, a to troje zalog su našeg uspjeha. Hrvatska Zora nova je stranka i pred nama je još puno posla. Ipak za početak imamo sve što nam je potrebno za uspjeh. Povijesni trenutak koji traži nove ideje i ljude, prepoznatljivu karizmatičnu osobu na čelu stranke i programske osnove kojima je stranka definirana kao moderna politička stranka s posebnim senzibilitetom za pozitivne hrvatske tradicije, nacionalne interese u europskom kontekstu, uređeno pravosuđe, rad kao jedno od temeljnih ljudskih prava, obrazovanje, zdravstvo i sveukupni gospodarski i društveni prosperitet. Ukratko, Hrvatska Zora zamišljena je kao stranka naroda ili narodna stranka u najboljem smislu te riječi.
Na nama je da i svojim entuzijazmom, sposobnošću i aktivizmom učinimo strankom koja će hrvatskom društvu donijeti prijeko potrebne promjene na bolje. Dragi stranački prijatelji, vjerujem da sve ovo što sam do sada rekao osjećate i mislite i vi. Stoga bih želio da ove riječi nađu načina da dopru i do hrvatskih ljudi koji danas nisu u ovoj prostoriji. Čak i ne znaju da postoji hrvatska zora ili imaju tek površnu informaciju o njoj. Samo ako u tom uspijemo, uistinu ćemo uspjeti. Mediji nam nisu pretjerano skloni, a ljudi su zbog krize i nepovjerenja u političare prilično apatični i ne vjeruju u mogućnost promjene. Zato je naš najvažniji neposredni zadatak probiti tu medijsku blokadu i barijere u ljudskim glavama. Kao prvu svoju zadaću na dužnosti na koju ste me izabrali vidim upravo to. Nastojanje da na lokalnoj razini zajedno s vama učinim sve da naša stranka postane prepoznatljiva u Zaprešiću i okolini. U tom smislu dobrodošao je svaki eventualni nastup u medijima, no isto tako važan je i osobni kontakt, djelovanje u krugu prijatelja i poznanika, upoznavanje ljudi s programom i ciljevima naše stranke. To je naročito važno na lokalnoj razini gdje ljudi svojim ugledom, poštenjem i aktivizmom mogu puno učiniti na pridobivanju novih članova i povećanju ugleda stranke u cjelini. Treba uvijek i svugdje isticati da demokracija ne počinje i ne završava na izborima i da je naša građanska dužnost baviti se politikom kako se politika ne bi bavila nama. Hrvatski problem je što su Hrvati kroz veći dio svoje povijesti bili više objekt nego li subjekt politike, pa se tako nastavljaju ponašati i u suverenoj i neovisnoj Hrvatskoj. Vrijeme je da se to mijenja. Na nama je da te promjene pokrenemo koliko je u našoj moći. Hrvatska je zora, kako je u njezinim programskim osnovama navedeno, stranka naroda, otvorena za sve ljude, željne promjena. A mi, ovdje izabrani, nismo ništa važniji od ostalih članova, niti bilo kojeg drugog građanina naše zemlje. Svačiji glas i svačija ideja za promjene nabolje u hrvatskoj zori su dobrodošli. Kao stranka naroda duboko smo svjesni da samo uz pomoć naroda možemo pokrenuti zemlju i dovesti je do željenih promjena. Zato vas molim da nakon ovog sastanka ponesete hrvatsku zoru u svoje domove, u svoje obitelji, među svoje susjede, suradnike, prijatelje i poznanike. Da se grudva zakotrlja i da nam svima svane dugo očekivana hrvatska zora. Hvala vam lijepo.